Poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, gospodine Plenković, poštovana gospođo Baričević, poštovani gospodine Frka Petešić, poštovani gospodine Milas, gospodine Milić, drage članice i članovi Hrvatske folklorne grupe iz Pertha, sve vas lijepo pozdravljam. Velika mi je čast i zadovoljstvo, evo što nekoliko prigodnih riječi mogu predstaviti naše iseljenike iz daleke Australije, a pogotovo iz folklorne, Hrvatske folklorne grupe Zagreb. Ali isto tako iskoristio bi ovaj moment i ovu priliku prije svega da se zahvalim premijeru gospodinu Plenkoviću i cijeloj Vladi Republike Hrvatske na svim onim zakonskim aktima koji su u zadnjih 8 godina donešeni i koji su prepoznali nas iseljenici širom svijeta, a tako i u Australiji. Iz Pertha u zapadnoj Australiji. U ime predsjednice Hrvatske folklorne grupe Zagreb, Zrinke Vlašić, uprave članova te članova Hrvatskog centra Zapadne Australije, čiji smo ogranak, imam danas tu veliku čast da vas ovdje na ovom mjestu neizmjerne važnosti za Hrvatsku državu i hrvatski narod ovdje u Banskim dvorima da vam se obratim i da vas pozdravim u ime nas svih. Generacija Hrvata da bi zajedno proslavili našu kulturu i jezik kroz pjesmu i ples. Na ovoj turneji imamo 70 plesača i članova uprave te 42 člana obitelji u pratnji. Znači, ima nas ukupno 112. Gospodo, drage članice i članovi folklornog društva Zagreb iz Pertha i Zapadne Australije, poštovana predsjednice, poštovani gospodine Pecotić, dragi Zorane, generalni konzule u Perthu, dragi Zvonko, državni tajniče u Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Hrvatske, prije svega dobrodošli. Dobrodošli u vaš dom, u Banske dvore, u Vladu Republike Hrvatske. Drago mi je da ste u sklopu ove Croatia Tour odabrali i ovaj trenutak da posjetite, koliko sam čuo od naše zastupnice u Hrvatskom saboru, i Hrvatski sabor koji je malo prije bio u redovitoj raspravi i sjednici, pa ste vidjeli kako izgleda Hrvatski parlament, o čemu se priča, ne znam kakva je bila atmosfera, danice su bili dobre volje ili nisu, ali to je tako, nismo uvijek svi suglasni. I da ste posjetili ovdje i Vladu i da imamo prigodu se malo i susresti, želim vam zahvaliti na poklonu i ovom simboličnom bumerangu i za Zvonka i za mene. Ako vremena bude, ako bude prilike da odemo u Australiju u trećem mandatu, doćemo u Perth, pa ćemo ga vratiti nazad. Hvala lijepo.